Ne moramo mi da idemo u Bogu protiv svake ideologije, protiv svake lažne nauke, lažne filosofije, lažne religije. Protiv svake jerese, protiv svakoga idola, znate. Pa trebalo bi nam mnogo vremena da sve te instalacije, znate, razorimo. Mi to radimo jednim potezom, liturgijskim aktom, pristupivši živome Bogu, znate, i pričestivši se. Dakle, ušavši u zajednicu sa njim, svi demoni pobjegnu od nas i sve idole smo razrušili, braći i sestre. Izlazimo iz ovoga hrama, ne kao što oni izlaze iz svojih idolišta, nego u miru iziđimo, znate. Vidjevši svjetlost istinitu, primivši duha nebeskog, primivši bližnjega, brata i sestru, primivši i ovaj dan, primivši sve što Gospod bude dopuštao na nas, jer je On u nama, sa njim je, braći i sestre, lako živjeti, sa njim je lako i bolovati, sa njim je lako i gonjen biti, sa njim je lako i u bijedi, odnosno u siromaštvu živjeti, jer On je bogatstvo naše, On je život naš, sa njim je lako i umrijeti, braći i sestre, jer On je vaskrsenje naše. Neka bi dao Gospoda i mi molitvama svetoga i ognjenoga u vjeri i revnosti proroka Ilije odlučimo, braću i sestre, da krenemo za Bogom Otaca naših, za Bogom proroka, ne ramljući, nego evo danas nema boljega dana, zajedno sa i ohrabreni svetim prorokom i njegovim prisustvom i njegovim primjerom, da odlučim ako je Bog Savin i Bog Ilijin, istiniti Bog, odo i ja za njim. Neću više da ramljam. Odlučio sam. Odo ja za mojom crkvom, odoh ja na svetu i božanstvenu liturgiju, pa kako njima, tako i meni neka bude. A daj Bože da i nama bude kao što je svetim prorocima i svetim ocima našim. Amin. Bože, daj. Amin. Ima, braće i sestre, nekrštenih među nama, znaju da do krštenja ne mogu pristupati svetoj tajni pričešće. Dakle, nekršteni u pravoslavnoj crkvi ne pristupaju. A svi vi koji ste ovdje prisutni duhom, ne samo tijelom, koji ste prisutni i željni ovog susreta i željni ove vode, vi ćete svakako pristupiti. Suvišno je govoriti vam. Vi dolazite sa potrebom i onaj koji jedini može da je zadovolji, on dolazi radi vas. Mi smo tu, braći i sestre, samo da vam pomognemo, kao sveštenici, da vam pomognemo da do toga dođe u što bezbjednije ambijent. Sve je radi vas. Ako ste vi ovdje radi njega, koji je crkvu osnovao radi vas, onda je suvišna bilo koja riječ. Ako nismo ovdje zbog njega, braće i sestre, onda je svaka riječ nedovoljna. Potrebna je želja, potrebna je vjera, potrebna je potreba za njim. I on je svojim prisustvom i ovom čašom, braće i sestre,
zadovoljava. Ako nemate potrebu za njim, ovo vam govorim onako najiskrenije i bratski i očinski. Nemojte pristupati na silu, braći i sestri. Nemojte pristupati ako niste žedni. Nemojte pristupati ako ne vidite da ste bolesni. Ako ne potrebujete ljekara. Nemojte pristupati ako ne sagledavate dubinu svojega grijeha. Jer ovdje je onaj koji grijehe oprašta. Nemojte jer će vam težak biti, znate. Težak je Bog grešniku koji ne želi pokajanje i kroz pokajanje zajednicu sa njim. Težak, brazice, težak i pretežak. A oni koji dolaze sa vjerom i potrebom, oni će se utješiti neizrecivom utjehom. I ovaj dar će cijeniti životom svojim, svim svojim životom, braći i sestre, trudit će se da odgovore na ovaj život. Boži život kojim se, evo, na ovaj način daruje. Vjerom sve više ponirući u tajinu vječnog života, svetinjom života odgovoriši na svetoga koji se izliva u našu ljudsku prirodu kroz ovu tako čudesnu tajnu pričašću. Da mi ne bismo, braće i sestre, dalje ostalo prepuštamo vašoj savjesti i hrišćanskoj odgovornosti, pa neka i nama i vama po vjeri bude. Prije nego što pristupimo i ispovjedimo vjeru riječima sveštenim. Vjerujem, Gospodi, i ispovjedim da si ti vo istinu Hristo, Sin Boga živo, koji si došao u svijet da grešnike spaseš, od kojih sam prvi ja. Još vjerujem da je ovo samo prečisto tijelo tvoje i ovo sama prečasna krv tvoje. Stoga ti se molim, pomiluj mi i oprosti mi se grešenje moje učinjeno otimično, nehotično, riječju, djelom, svjesno i nesvjesno i udostojno, da se bez osude pričestim, prečistim tajnima tvojim na otpuštenje grehova i na život vječni. Primi me danas, Sine Božji, za pričasnika tajne večere tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati izdajnički cijeli kao Jude, već kao pokajani razbojnik ispovijedam te. Pomeni me, Gospode, carstvo Tvoje. Neka mi pričašćivanje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili osud, već na isceljenje duše i tijela. Amin.